možete samo ponoviti pitanje. 5000 tužbi? Obrtnika sprema tužbe zbog ovih enormnih računa koji su dobili za prvo. Dakle, kako, koji je odgovor grada, koji je odgovor Zagrebačkog? Znači, što se tiče potencijalnih tužbi, znači, ono što je dužnost Uprave Zagrebačkog holdinga da osigura održavanje, održivo poslovanje Zagrebačke holding grupe, a ono što je dužnost Uprave Gradske plinare Zagreb opskrbe da osigura održivo poslovanje Gradske plinare Zagreb opskrbe, koja je jedna od tvrtki kćeri unutar Zagrebačke holding grupe. U tom smislu jasno su iskomunicirane zapravo da više ne mogu zbog ovih cijena na globalnom tržištu Gradske plinare Zagreb opskrbe isporučivati cijenu poslovnim korisnicima po cijeni koja je bila prije isporučivana. Neki od poslovnih korisnika su prihvatili na neki način i jednostavno raskinuli ugovore i prešli kod drugih opskrbljivača, neki nisu. To je problem definitivno za Gradsku plinaru Zagreb opskrbu koja već ima nagomilane gubitke još od prošle godine i ti gubici jesu zapravo projicirani i uzeti u obzir u poslovni plan za ovu godinu. Međutim, dalje neće moći više ići na taj način i iz te perspektive zato se i razgovara između Uprave Zagrebačkog holdinga i drugih privatnih aktera, to jest poduzeća, ali isto tako između nas i države, odnosno vlade, da se nađe rješenje koje će biti najmanje problematično za sve. Jer ovo je, mislim, s jedne strane, kao što sam već govorio, dio ovoga je i individualna odgovornost bivše uprave Gradske plinare Zagreba opskrbe, koju je postavila bivša vlast, a s druge strane je bio isto tako objektivan u jednostavnim cijenama koje su podivljale svugdje i te cijene su porasle svugdje u EU. I tu isto tako se vode razgovori između različite zemlje EU, između opskrbljivača koji su vlasništvo jedinica lokalne samouprave i države, da se apsorbiraju ti udari prije svega na poslovni sektor, a s druge strane isto tako da se omogući održivo poslovanje tih tvrtki, jer alternative su dosta loše za sve. Postoje druga rješenja i o tom se vode razgovori, kao što sam rekao, između uprava tih poduzeća, ali isto tako i na ovoj razini političkoj, ajmo to tako reći, između državnih i gradskih institucija. Ti razgovori, kao što sam već rekao jučer na konferenciji za medije, ne mislim ih detaljno komentirati, jer mislim da se moraju voditi prije svega na toj razini. A onda kad dođemo do nekih rješenja, a uvjeren sam da moramo doći do nekih rješenja, jer ovo ne izdržava situacija za sve. Za sve. Da li računate na ove tužbe? One još nisu stigle, ali obrtnici se ozbiljno spremaju na to. Da, mislim, to je potencijalni rizik za koji su napravljene pravne analize prije nego što se uopće išlo u obavijest kupcima, koja je bila, čini mi se, u studenom ili u listopadu prošle godine. Sve to, naravno, ukalkulirano u cijeli rizik, ali s druge strane, situacija gdje je sa kupcima ugovorena fiksna cijena još u proljeću prošle godine, a ugovorena je varijabilna cijena u lipu sa dobavljačima plina je dovela do ove situacije koja je neizdržava zapravo za gradsku plinaru Zagreb opskrbu, a cijene koje poslovni subjekti mogu naći i kod drugih, kod konkurencije, su nažalost isto tako visoke.